lača. Noć je put ko zna koji put, a u meni uživo osjećaj prošlosti. I pitam se kakva je tu prošlost bila kada se stalno upliče u moje sadašnje vrijeme. I krenem tim stazama koje su duboko zarasle u gusto trnje zaborava. I ne mogu se često vratiti, a do moje duši ne ostane njeni krovi tragovi, mislim prošlosti. Tako i ove noći, i svake noći, baš svake, pa ne, recimo, onim noćima kada umoran, rada i iscrpljen od svakodnevice, zaspim već, što se ono kaže, na nogama. Ima noći kada mi sam počinje, što se ono voli reći, poput sna, naravno lijepog, ali to su, što kažu ona doskočica ili mislica, rijetki petci. Zašto petak, kada tjedan ima 7 dana, nije mi jasno, ali mnoge stvari mi nisu jasne. Ako me jesu, neka digne ruku. Dakle, te noći sna me probude, možda je bolje reći, u snu me probudi topa uzdik ljubavi. Probudim se, naravno, snu i vidim oko mene se prostrlo toplo i nježno polje u dnu šume šutljive. Lagatim vjetrić, maestral, rastjeruje ljetnu žeku i skuplja sam moj zanos u jednu bijelu lađu nasred kanala, kojeg neću imenovati. Znati želji ponekad moram udovoljiti da ostane svoja. Gledam lađu i onako od sebe zanesen počnem se ispovijedati vjetru. Ta lađa za mene je svetinja i opet ste nestrpljivi Bog riječi zašto. A ja sam žedan i nema mira i željan, a dan je ganut samo mojom istinom. I tako sjedim pored mora i tražim utjehu zrcalima misli, a u meni još uvijek tinja prošlost i nosim vjeru nadanja. A odnosi se na bijelu lađu, ali u povratku. I dok razmišljam o tebi, u meni se uvukao nemir sutrašnjice. Hoće li se vratiti ta bijela lađa? Zar još bar jedno? Bio bi to smiraj mojoj izgubljenoj duši. Možda bi moje lutanje prestalo. Kada bi znala kako je teški i bolno lutati za prošlošću. I pitam se što na kraju ostane od snova, čest običan dan, a u njemu su snovi sasvim drugačiji. Jedino noć može osjetiti snove i što na kraju zadrže spomene. Na dnu mora kamen, u grlu samo neizgovorena riječ, rukama oblak uspomena, na žalu nečujni korak koji te doziva i noć u kojoj te turam poput pijanca, a znamo da oni često ne mogu pronaći ni vlastiti prag. I što mi ostaje? Drhte ruke, san žudnog trajanja, krupne kapi krvi što kapa iz neizlječivih rana prošlosti i posljednji zalutali korak. Kuda on vodi? Zar i to moram kazati? Na kraju ostaje samo varljivi snovi koji se ne kunu u istinu, niti vječnost. Pošteno.
sveti sunca u moje rasvjetale livade. Budi vjetar u mojim nemirima, pučina u mojim snovima, proljeće u mojim odsvalim jesenima i zadnja luka prije brodoloma. Uzmi posljednje krhotine mene i ne traži zore u sumracima. Posljednju nadu uzmi i daruj posljednji zalogaj ljubavi u kojoj si me iskupila. Zaboravi lutanja i uzalude u kojima smo tražili sebe, našli strance u maglovitim dubinama vremena i prolaznosti. Dodirni me ticalima prošlosti, otvori srce ranjeno nevjerama, pusti novo jutro i bljesak sunca. Prostri plavetnilo iznad dubina, raširi osmijeh nad usnulom šumom i dozovi me jekom u svoju još neobranu dušu. Dodirni me još jednom prije nego zadnju kap života popije žedna zemlja. Dodirni me, dodirni me, dodirni me. Čekam odgovor. Našao sam se ponovo u zagralju prošlosti. Njene hladne ruke su me stezale, gušeći svaki plamićak zaborava. Zar tako snažne mogu biti uspomene? Vidio sam zaboravljeno, izbrisao iskupljeno, ovlažio neostvareno. Nisam ni primijetio da je ponoć odavno zaklopila kapke, da mi jutarnji sati prijete hladnim dahom, da mi sjećanja drže budnim oči, a buduće vrijeme spustilo na topli dan pitajući što će biti sutra. A svako sutra je za mene dalje od onog jučer i hoće li ono i osvanuti. Gledajući te kako izlaziš iz mora, nasmijana i sretna, osjetih strah od sutrašnjeg dana, od pomisli hoćeš li biti uz mene ili ću te gledati samo u mašti, tražiti u snovima, grliti u jecaju moje neizvjesne budućnosti. Da sve zaboravim, izgubljenu prošlost, neostvarenu sadašnjost, nesigurnu budućnost. Zar je moguće? Zar ne postoji nada za očekivano buduće vrijeme u jednoj najrečitiji trenutak prošlosti? I tko nas tamo čeka? Hoćemo li biti stvarni ili samo odjeci u vlastite jave? Na kraju puta svaki je korak bezvremen, a svi sati zapliću onaj jedini što nas čeka i prati u dubinu. Iznad nas će ostati upaljeno svjetlo što ozljeđuje mrak i razapinje tamu. Ponovo ćemo čuti riječi koje ranjavaju tišinu, a onda će sve biti utopljeno u muž što će nas pokriti svojom šutnjom do sljedećeg svjetla upaljenih lampiona. A susreti sa svijetom bit će sve rjeđi
ostaćemo sami pod hladnim spomenicima na kojima će naše slike bljedjeti na žarkom svjetlu zaborava. Poneko će nas i primijetiti, ne znajući nas, pitajući se tko stoji iza veselog smijeha, još jednom pogledati naša vesela lica i zaboraviti već na sljedećim spomenikom. I zar je moguće onda umiranje shvatiti kao trenutak, a ne konačnost? Ako netko zna, nek odgovori. Čekat ću ga tamo gdje se tišina plaši vlastite sjene, kad jednom progovori vječnost. Večer grabi sjene, crno koj ženi noć ovlaši zjene. Uzalud je čekala, njega nema više iz crnih oblaka. Sada rone kiše, oči se joj izvori pune tuge, jada, ostavi je zauvijek, sad je opet sama. Noća se sanjala, vjenčanje će biti, sunce će zlatnom rukom opkrliti. Lice je bljedo, oči poput gara, izgorela u njima i posljedna nada. Drhtave usne, sočne trešnje, iz njih lije vatra, što to pola peče. Tamna noć je tješi, ali crna žena zaboravit ne može, boli uspomena. Vjetar tužno jeca, mrsi ruse kose, još nije vidio takove ljepote. Gdje si? Sve mu dođe kraj, osim početku. Njega on tek čeka, ako ga dočeka, jer znamo poslije postoji kraj i prije kraja. No dobro, mislimo ovog trenutka na završetak ljeta, iako ima službeno do njega još 20 dana, ali za mene završava sutra, gdje se vraćam u kontinent, ostavljam more, rodno mjesto i sve uspomene
osim onih koje nosim sa sobom. One će me pratiti i u meni živjeti do mog kraja. O tome ne odlučujem ja. Sudbina je za svakog odredila mjesto i vrijeme, bar o tome ne moramo razmišljati. Ovoga ljeta sam bio 2 navrata na moru. Je li to neki znak? Sada je teško reći, vidjet će se. I dosta toga se dogodilo. O tome možda neću pisati, boljelo bi. Ne bih mogao zaustaviti žal ni tugu. Eto, sve sam rekao. Zadržati ću se u sebi su svjetlost i toplinu ljeta i nostalgiju. I pitam se zašto me toliko sjete zagrli kada se spustim na obalu. Do duše, na njoj je ostao veliki dio moje prošlosti, a od nje nitko ne može pobjeći, pa ni ja. Dok tražim uspomene po bijelom žalu, pred očima su one slike u kojima na svakom mjestu vidim tebe. Zašto mi se baš tvoja slika uvijek pokazuje? Kako su odgovori teški i na jednostavna pitanja i kuda je iskapalo vrijeme, pukotine života nismo mi mogli zakrpati. Gledam u njedra tamarisa, skriven od pogleda dana čekaš nesigurno. Ali zar je to važno kada u nama sve buje od nadanja i vjerovanja? Dan se umirio, lagani povjetarac rastjeruje vrelinu ljeta, more se lagano uznemirilo, valovi se rasipaju po bijelim uplucima i šume. Čini se da pjevaju neku tužaljku svog kraja. U svemu je prisutna tuga, samo je ljudsko srce ne može prepoznati osim svoje. I moje misli sjetne, napojene čežnjom, letu nepoznate daljine, u prošlost istrošenu i budućnost nepoznatu. O tebi već dugo nema vijesti. Kako se vrijeme izgubi u dubinama vlastitog odjeka, kad ikad mislim da ćete sresti pod crno koprenom zaborava, ispletenu od mrake tuge, i utapam pogled u neprozirne daljine, vraćajući se istim stvarima, ljudima i snovima. Prolaze dani u potrazi za nepoznatim i lutam u začaranom krugu beskraja, ne znajući kuda vode staze nepoznate. I hodam po tuđim stopama u maglici vječnog traženja vlastitog života. I pitam se kuda su iskapale godine, nestale bez traga, ostavljajući duboke brazgotine na licu moje sudbine. U meni su se skuple tolike noći, a bezimene staze izgubile u ponorima vječne tame i nitko ne može probuditi zakopani san. Nad ovom tišinom svaka je šutnja nova rana. Zar onda treba govoriti mrtvim riječima? Iznad groba odlaze poznata lica, u daljine nepoznata
Uzalud tražimo svjetlo kada su blizine beskrajne. Prolazi život poput kazaljke na satu, one se ipak opet vraćaju, a život ostaje u vječnom mraku. Dan je pun sunca, a duša ko sumrak gori i uvijek nad ranom zemlje pitam se da li i u njoj boli. I gledam drage ljude ko zrnja rasijana i mislim opet ćemo snaći gore jednoga dana. I zašto uvijek kad sam iza njihovih glava kroz mene proteče bujica tuge, suza i jada. Jednoga dana znam i na mojoj ploči tvoje će kapi priča do samoći, a ja ću dolje gdje vlada vječna tama paliti svjetlo pod tvojim suzama. U ovoj tišini što guši svojom jekom nad našim prahom bolno će jecat drugi netko. Jednoga dana kad prozor prekrije čama, pogled nas tražio gdje nas nema, pod strehom mraka i uspomena uz tebe bit ću, a ti uz mene sama. Išupjeneo vrimena, vadili smo sitne ure, pokrivali našom sričom, mojim suzan palim zate. Sakrili smo u nje svaki korak kad je kleka i sve ono će nam život ni na vrime reka. Mi žeri ono turanja, ziđali smo šćure dane i od sebe zaklanjali tašelane, škure, rane. Najvrednije pokuniće štrukanoga tila grabili smo iz dubine dinastini, reste, svila. Sada nam se pari, vavik da smo ovaki bili, tugu za se ostavili, drugi će nisu tili. Sad nas ljubav s neba zove, kroz bužu od svitla čiri, zagalit će naša tila usred raja smistit.
Nemojmo se rastati dok nas zora ljubi s Bogom. Nemoj reći dok ti snove nudim. Nemojmo se rastati kao dan od noći, da nam šapće tišina, a samoća boli. Ne odlazi jutrom, kada noć umire, kad krvave suze zora pločna lije. Ne odlazi nikad, dok ti sjajne sjene ne ugasi tuga i ljubav što vene. Nemoj reći s Bogom, kada magla gusta skriva tvoje staze dok nemirno lutaš, kada oblak crni kišu tuge nosi, dok se gase vatre, umiru zanosi. Nemojmo se rastati dok iz zadnja rosa ne ispere oči pune tuge bola. S Bogom nemoj reći, nemoj nikad poći dok i zadnji drhtaj grli naše noći. Nemoj skriva staze pune starog grijeha, pali vatru novu, počni iz početka. Ako sjajnu zvijezdu ugasi plam neba, ti ćeš biti sama, ja, tišina vječna. Sjećaš li se onog susreta, nedočekanog, i tajanstvene poruke noći skrivene u neotkrivenosti naše životnje? Bila si na mojim rukama, jedno pored drugoga, pod krošnjom noći skriveno od pogleda zvijezda u nedodiru. Sjećaš li se? Ležali smo pod raširenim pogledom mjesečine, sami, njemi. Šutjeli smo. Niz lice ti je padao svjetni prah mjesečine, iza nas je šumio povjetarat. Miris svježeg ubrnog jutra preljevao se preko tvog lica. Gledao sam te utonuo u muk svoje slutnje. Bila su uz mene daleko u mislima. To sam vidio u tvojim zatvorenim očima. Ništa se nije moglo sakriti od mog ranjenog srca. Da
čime si čeznula ili kime. Niz bjelinu toga lica vidio sam biserni trag tuge. Nisi mogla prikriti nevidljivost svoje odsutnosti. I onda se uma uvukla duboka, pusta noć. Samotnički mog raznosio je glasnost moje boli po isplakane danima što su čekali gladni i žedni suza. Prenuli smo se iz tog oproštenog susreta, ne rekavši ništa. Sve smo znali, sjećaš li se, i otišli smo. Sjedim u sobi, slušam zvona kako turobno zvone i sjene večeri što plaću. Nebeska pjesma zove. Posljednje suze roni noć i kiši. Tiho, nečujno, hladno, beskrajno, u duši jedne očajničke samoće.